Ok, zahvaljujem. Naravno, pozdravljam i vas i sve prisutne kolegice i kolege, kao i sve one koji prate rad današnje sjednice. Ja imam nekoliko pitanja. Prvo pitanje, ću ponoviti kao i kolega Marić, i mene zaista zanima, iako moram reći sve pohvale uputiti Ministarstvo za socijalni rad i politiku, na sada ovim naknadama koje će se odvajati za porodilje u kantonu Sarajevu u iznosu od 1000 maraka, zaista apsolutna podrška. Međutim, mene također zanima koji će to mehanizam biti, koji će nekako spriječiti ili zaštititi neku eventualnu zloupotrebu koja će dolaziti, vjerujem, iz drugih kantona, gdje će se vjerovatno porodilje iz drugih kantona htjeti prijaviti u kanton Sarajevo. Tako da evo, zanima me koja će se to što će se uraditi po tom pitanju, kako da se to zaštiti prosto. Drugo pitanje ministru Čičiću, zanima me koliko je vlada sredstava isplatila na ime javnog poziva za isplatu van sudskih nagodbi i koliko se planira sredstava u prijedlogu budžeta za navedenu stavku za ovu godinu. I treće pitanje se odnosi na Ministarstvo zdravstva. Također, apsolutna podrška i zaista me raduje činjenica da nedavno sam bila obradovana itekako viješću da je Ministarstvo zdravstva pokrenulo programe prevencije, zaštite, liječenja i edukacije kod HPV bolesti koja je vrlo rasprostranjena među ženama, ne samo u kantonu Sarajevo, već zaista u čitavom svijetu i vrlo me raduje dakle, činjenica da ćemo uložiti neka sredstva sada u HPV vakcinaciju. Zanima me koja su to sredstva koja će biti odvojena za ovu, za liječenje i prevenciju ove bolesti. Dakle, i koji su to konkretno programi i projekti koji se planiraju negdje pretpostavljam i implementirati kroz domove zdravlja i kompletan zdravstveni sistem kako je. Evo, toliko i zahvaljujem.